10 zemalja s izlazom na Jadransko i Jonsko more ili koje se nalaze u njihovom zaleđu od 2014. surađuju u području mora, zaštite okoliša, turizma, prometa i socijale, a probleme nastoje riješiti putem prekogranične suradnje. Njihovi ministri su se ovaj put okupili u Šibeniku jer je Hrvatska proteklih godinu dana predsjedala ovim okvirom za suradnju. Šibenska deklaracija koja je usvojena na današnjem ministarskom sastanku predstavlja važan dokument koji odražava naša zajednička postignuća u provedbi strategije i inicijative, te predstavlja i smjernice za daljnje korake u jačanju suradnje među zemljama sudionicima. Hrvatska, Slovenija, Italija i Grčka su članice Europske unije, a 6 zemalja, među kojima BiH, Crna Gora i Srbija, nisu. Europska komisija je inicirala tu suradnju i nazvala ju Strategija Europske unije za Jadransko-Jonsku regiju. The very useful forum of cooperation which is actually helping the accession. Europska komisija vjeruje da će takva suradnja osigurati mir i stabilnost te približiti zemlje kandidate članstvu. Za prekogranične projekte može se koristiti novac iz europskih fondova putem programa Interreg i instrumenta predpristupne pomoći Adrion. Hrvatska vlada kaže da je takva suradnja njoj pomogla prilikom pristupanja 2013. i da će pomoći sadašnjim zemljama kandidatima. That countries get through the 10 IPA projects, especially and that are not member states, such as North Macedonia, but also other countries, it's a valuable experience for them because they learn how to implement projects, how to deal with the procedures that are regulated from the European Union. Na forumu u Šibeniku okupilo se oko 700 sudionika, među kojima i mladi. Jadransko-jonski prostor pogođen je depopulacijom jer mladi masovno sele u bogatije dijelove Europske unije, što je označeno gorućim problemom. Kako bi ih se ohrabrilo na ostanak u rodnom kraju, organiziran je natječaj za najbolje poslovne ideje. Studenti iz Srbije su među gotovo 3000 kandidata osvojili drugo mjesto za tehnološki projekt dobivanja organskog gnojiva u poljoprivredi. Ja lično nastavljam školovanje u inostranstvu, ali planiram normalno se vratim, jer vidim veliku priliku. Samo tako i privreda ovih zemalja, to je moja zemlja Srbije, a i budućnost njena može da se da ima neku perspektivu. Mislim da treba ostati, boriti se, smišljati projekte, smišljati na čemu treba da se radi i ostati tu. Da probamo da ovdje napravimo neku promjenu.